misliju, u svijet koji napućuju ili pohađaju tajanstvena bića, polubogovi, sveci, anđeli, vidovi, miljenjaci, čarobnjaci, vještice. Znala sam da nema vještica, iako je nas djecu plašila sluškina naših umova kada smo se skupili kod njih na igru. Nastojala nas uvjeriti da vještice postoje, pričajući nam pomalo zastrašujući čudne priče. Zapravo mi je bilo žao što se ne možemo zahvati na metlu kao na janjčeta i odletjeti na flek. Voljela sam slušati kad se Micika ljutila na našu susjedu s južne strane, koja je obično oko ponoći izlazila u vrt i mela oko svoje kuće i budila Miciku iz prvog sna. Prozor Micikine sobe gledao je u vrata susjedine kuće. Noćeš je stara opet sletila na tlek. Govorila je Micika s ljutom. Susjeda je Klementina gotovo sa svim susjedima bila u lošim odnosima. Bila je naša daljnja rođakinja. Kako znaš, pitala sam. Točno je u polu noći izašla van i otrišla je metar, rekla je Micika. Kako je to ona oštrila metar, pitala sam. Pretvarala se da pomeće sve smeće, a oko kuće je sve čisto, rekla Micika. Nemojte mi izgunjivati uličicu, smješkala se baka, koja je očito uživala u vici, da izjavi tko zna iz kojih razloga. A Kajina